Zdravo, evo nešto zanimljivo. Šta je danas pametno imati? Pita me drug. Sve je danas pametnije imati nego držati fiat novac u banci, pa makar to bila i kamara šljunka. Nekada je važilo jednostavno pravilo. Radi, štedi, drži pare u banci i budi miran. Danas važi drugo pravilo. Radi, štedi, ali se dobro zapitaj gdje držiš plod svog rada. Jer fiat novac u banci više nije utočište, nego čekaonica u kojoj vrijednost polako, ali sigurno isparava. Ne čuješ je kako nestaje, ne vidiš je kako odlazi, ali kad se okreneš, manje je tu. Inflacija ne krade naglo, ona krade kulturno. Svake godine uzme malo, tek da se ne naljutiš. Danas ti je hljeb skuplji, sutra gorivo, preko sutra stanarina, a plata ostane ista, da te podsjeti da je lojalna sistemu. Banka ti se pritom ljubazno smiješi, šalje poruke i obavještenja i uzme naknadu što ti čuva novac koji svakim danom vrijedi manje. Zato dolazimo do šljunka. Da, običnog šljunka. Ako imaš kamaru šljunka, ona sutra neće magično postati manja. Neće je pojesti inflacija, neće je centralna banka promijeniti kamatnu stopu i niko je ne može